Evo sad primjer reprezentacije. Igramo u Osijeku, ljudi pokisnu. Bili smo. Ljudi pokisnu u Splitu. Znači, nemamo uvjete za igrati pravu utakmicu, nemamo tog stadiona. Infrastruktura je, evo sad se malo u nogometu poboljšala, ali koliko vidim, pratim, svi ti loptački sportovi su u jako velikoj krizi. Svi gube na igrače, gube na vrijednosti, jer niko to ne podržava, niko to ne prati, a svi se kitimo sa medaljama, olimpijskim medaljama, srebrom, zlatom. Ali to je premalo, jer ne može to biti. Mora se naći način, mora se naći model kako to napraviti, jer ako nešto nosi sport.